Danas je sve u znaku jubileja, pa tako u jubilarnom 40. nastavku ove karijere lovimo jubilarni 10. naslov sa džambukom. Veliko pozdrav svima dobro i dobrodošli u 40. nastavak ultimativnog futbal menadžer izazova kraje koje je sada već uh, sedme sezone. Da, mislim da je to ukupno sedma sezona, četvrta naša u Džambuku. E, osvojili jesmo naslov, možemo odmah ići na to, na pregled tablice južnokorijskog prvenstva. 111 bodova, vidjet ćete to ne ovdje, nego ovdje. 111 bodova, čak 53, skoro duplo više od drugoplasiranog Daegu, a potpuna dominacija, 37 pobjeda, 1 poraz, Ulsan je mislim jedini klub koji nam je nanio poraz, ali tako je kako je, 37 pobjeda, 116 zabijenih pogodaka, 28 primjenih i što se tiče obrane nismo nešto pretravno dominantni, samo 4 manje primjena pogodka od druge najbolje obrane što je Dejegu. Ali dalje imamo najbolju, najbolju obranu lige. A što se napada tiče 116 zabijenih golova. Što je čak 53 više od Pohanga. Pohanga koji je ispao iz lige. I to su bili 10. znači nisu bili baš zadnji. Ovaj Bukeon ili kako god oni su bili baš zadnji zadnji. Ovaj Pohang sa 40 bodova nije to bila loša sezona. Ali oni su ispali nakon kvalifikacija to jest nakon dodatnog doigravanja i to ih je dobio Seul koji je jedan od većih južnokorejskih klubova ali dugo su već u nižim ligama eto sada se vraćaju tako da će nam oni praviti ovaj društvo sljedeće sezone a sljedeće sezone će nam društvo praviti i Gimcheon Sangmu to je onaj vojni klub gdje je, gdje je nama otišao ko je ono već bio netko od ovih obrambenih igrača Lim Yong i on će se zapravo u Gimcheonu zadržati još pola ove sezone znači on ne vraća nam se za novu sezonu tako da igrat ćemo protiv njega barem u prvom dijelu sezone jer gdje sam to vidio pod kontrakt do 1.7.29. 29. znači prvih šest mjeseci će i dalje još uvijek biti u Gimcheonu, onda bi nam se trebao vratiti. A dodatni je problem to što su još tri igrača dobila poziv za vojsku. Jung Sang Bin, to je naš drugi napadač, onaj koji je došao iz Wolverhamptona, odigrao je tri i pol sezone, i on će sljedeće sezone biti na posudbi u Gimcheonu, nećemo ga imati, jednostavno nemamo utjecaj na to, jednostavno kada Gimcheon, to kada valjda država kaže ideš u vojsku, onda ideš u vojsku i ne možeš to odgoditi, um, zatim Kim Won Ho, još jedan stoper koji može igrati i desnog beka, um, i on ide u vojsku, i treći je Lee Hyun -ju, koji je ofenzivni vezni može igrati i oba krila. Ove sezone je obilježio 16 čak asistencija, bio je jedan od Onako boljih igrača ovog tima ove sezone e i on će ići ovaj, u vojsku i nećemo ga imati sljedeće godine, tako da treba će nam pojačanja, iako nisam planirao raditi velike promjene, ta tri igrača ćemo morati nadomjestiti i dovesti nove igrače na te tri pozicije, e, tako da u sljedećem videu možete očekivati nešto o tome i o tome ko je sve došao, e, a što se tiče transfera, mi zapravo nismo snimali video od finala Lige prvaka, tako da je preko ljeta bilo nešto transfera, i to bih mogao pokazati dva ulazna transfera vraćanje Kim Dong Jun to je onaj golman kojeg smo imali kao prvog golmana prije nego što je on otišao nakon isteka ugovora u Vitesse sada sam ga kupio za 2 milijuna eura i vratio sam ga u Jambuk, iako nije bio prvi golman Park Ji Min je ostao kao prvi izbor na poziciji vratara. U nekim utakmicama čak nisam bio zadovoljan sa Park G. Minom, ali mislim da je i dalje bolji vratar trenutno. I došao je Justin Janiček iz Porta ovaj, na posudbu sa obavezom otkupa tako da će on od nove godine biti naš igrač sada je na posudbi, ali od nove godine će postati igrač John um, On je primarno je stoper, ali ja ga koristim na poziciji lijevog beka i to zbog toga što sam prodao domagoja Bradarića u Al Etifak za 2,2 milijuna eura. Bio je dosta često ozlijeđen, tako da ovaj u tih godinu dana odigrao je samo 14 utakmica u prvenstvu, ukupno 10 plus 15, ukupno 25 utakmica, kao što sam rekao često ozlijeđen. Odlučio sam se na prodaju, tako da je Bradarić otišao u Saudijsku Arabiju. Otišli jesu još neki igrači kao što je Ko Myung Suk, ali on mislim zadnje sezone da uopće nije igrao ili igrao malo tri utakmice, e, otišao je u Emirate i otišao je Taj Vung, ali on je mislim bio junior, on za mene uopće u prvoj ekipi tako je da nije igrao, tako da je njegov transfer potpuno nebitan, e, ostalo smo sve rekli, tako da nije bilo puno izmjena i neće biti puno izmjena niti u sljedećem prelaznom roku, osim toga što moram zamijeniti ona tri igrača koji ovaj odlaze u vojsku. E sad kada smo krenuli sa pregledom rezultata, još jednom samo trebam napomenuti, vidite ovaj niz, znači e, tu između dvije utakmice polufinala smo izgubili tu od Ulsana, e, to je jedina utakmica koju smo izgubili tijekom ove sezone, Remi protiv Daegua u uzvratnoj utakmici polufinala Lige prvaka kad je to zapravo bila pobjeda jer smo prošli dalje, 2-2 protiv Alduha jela prva utakmica finala Lige prvaka, to ste mogli vidjeti u jednom od prošlih videa, to jest u pretprošlom videu, gdje smo zaslužili pobjediti, ali nekako je završilo 2-2. I onda imamo sve do prve utakmice, finalne utakmice e, korejskog kupa, o, ponovo Ulsan e, protiv kojeg smo izgubili tu jedinu ligašku utakmicu 0-0 u gostima. i danas ćemo kod kuće igrati Uzrat i treba nam pobjeda. Računa se gol gostima tako da 1-1-2-2 kod nas kod kuće znači da Ulsan a, uzima naslov a, pobjednika kupa. Treba nam jedino i isključivo pobjeda. A možete ovdje vidjeti i rezultate u ovaj... Ligi prvaka, jednostavna dominacija u Ligi prvaka, a, ne znam kako bih to drugčije nazvao, imali jesmo laku grupu, to treba priznati, Chain Rai sa Tajlanda, Kitchi, barem ih ja tako zovem iz Hong Konga, i Brothers Union iz Bangladeša, a, trenutno pet pobjeda 35 zabijenih golova, 3 primjena pogotka. Prvo mjesto je već osigurano, a u zadnjem kolu igramo protiv Hong Kongžana. Očekujem opet da će to biti utakmica sa 5, 6, 7, 8 zabijenih pogodaka. Od prilike vidjet ćemo, ali da, puno smo bolji i očekujem 6 utakmica, 6 pobjeda i takav prolazak dalje u osminu finala Lige prvaka. Još kad smo kod tih dominacija i kad o tome pričamo možemo ovdje vidjeti, ne znam jesam li to spominjao kad smo gledali statistiku, imamo gol razliku plus 88, druga najbolja gol razlika je kod Daegu ako imaju plus 8 gol razliku, znači potpuna dominacija, ne znam šta drugo ovaj reći o tome, izdominirali smo ovu sezonu i to je kao što smo već rekli u pretprošlom videu, naš, možda čak i u prošlom videu, naš zadnji naslov prvaka Južne Koreje, jer sljedeća sezona kada dođe kraju mi više nećemo, to jest ja neću biti menadžer Džambuka jer nakon svjetskog klubskog prvenstva koje se održava u ljeto ću dati ostavku i krenuti u potragu za novim klubom. A danas krećemo u potragu za našim jubilarnim desetim trofejem otkako smo ovaj... Otkako sam trener Džambuka jer naravno ovaj samo da ja podjesima ovdje ekipu, smijem imati najviše četiri stranca, znači još jedan mora ispasti. Umjesto taja će ući ovdje Džuneid, ali ovdje... Hm, umjesto Ritsu Doana EMG uh, Sung, to će biti ta izmjena, znači imamo četiri stranca, na klupi su Dong Jun, zatim uh, Azar, zatim uh, ne smijem imati niti jednog stranca na klupi, ovdje u kupu je pravilo četiri stranca ukupno prvih 11 plus klupa, znači, znači u može ovaj Kim Won Ho, zatim uh, Juninho je suspendiran, može Jun Tae, uh, zatim uh, Hyun Ju, i može još Dong Jun, to će biti klupa. Imam dojem da sam nešto krenuo pričati ovaj prije nego što sam krenuo postavljati ekipu, ali sad sam zaboravio o čemu sam točno pričao, pa mi idemo ovaj odmah na utakmicu. Utakmicu u kojoj kao što sam rekao tražimo pobjedu i nadamo se da će Cho Gue Sung, naš prvi napadač, to riješiti prvenstveno ona onda i ostali. Inače, prije nekoliko dana je baš Fabricio Romano ovaj, objavio da Cho Gue Sung dolazi u Europu i od nove sezone bi trebao igrati u Danskoj. E, njegov novi klub je e, tako da možda nekad na fmu 24, e, možda čak tijekom beta, ovaj, tijekom beta pristupa FM 24 jedna kraća karijera u Danskoj, u Midtlandu ovaj, sa Cho Gue Sungom. Možda to odigramo, Vidjet ćemo, ali da, ovaj, više nije u Džambuku, barem u stvarnom životu, prešao je u Europu. Ja mislim da je ovo offside, ali vidjet ćemo što će reći VAR. Pregledavat će se ovaj gol, e, da vidimo. Da, offside je, nema ništa od pogodka za Ulsan, prodali su nam kontru, no na kraju su zabili iz offside -a. imaju jedan udarac 0 u okvir, mi imamo 3 udarca 1 u okvir, 35. minuta, a imamo novi highlight, Ji Sung je na desnoj strani, Ji će ubaciti, no to nije prešlo prvu vratnicu, e, pa Ulsan preko, preko Park Jong Hyuka kreće u kontru, vraćaju nazad, e, opet Park Jong Hyuk, e ovo, ham, ovo bi mogao biti gol, E, opet će se to pregledavati, ali da vidimo, je, opet je offside, što je dobro, ovaj, dva, dvije prilike na strani Ulsana, dobro pa su obaj, oba, dvije bile, a već je ovdje bio offside, ja sam mislio da je ovdje gore offside, ali već je dolje bio offside, tako da ostaje i u ovoj prilici 0-0. Službeno gledano, Ulsan još uvijek nema udarac u okvir gola, iako su imali dvije solidne prilike, sva sreća pa im je poništen pogodak, to jest poništeni su im pogodci, ostalo je 0, 0 rezultat s kojim bi se išlo u produžetke, već je 65. minuta, opet duga lopta na Ji Sunga, on je došao do nje, Ji Sung, Paik Seung Ho, Paik Seung Ho je pucao i pucao je preko gola, inače ja malo sam gledao kako se kako bi se bolje čitala ova koreska imena. I paik zapravo nije paik nego je nešto kao bajek. To bi se čitalo bajek, ali nastavit ćemo to čitati paik. Uh, Hyun može van, a mogu oba dva beka van, može i jedan stoper pa može i bajek. Uh, tako da će ući Jun Tai umjesto njega. Ovaj može, tko je najlošiji. Park, Kyuhyun, Hyun, lijevi bek, ali desni bek Jung Hwan je, osim što je umoran, ima lošu ocjenu i još je nervozan. Možda on bolji izbor za izaći van, Von e, Ho će ući, Won Ho koji ide u vojsku i neće ga biti sljedeće sezone. A mi imamo novi sloban udarac Park, Kyuhyun Hyun na Al -Gamdia. ovaj puca preko gola, mislim da je to bio Al Gamdi. Možda je čak netko drugi pucao, ali Al se tamo zaletavao prema lopti. Uh, ajmo da vidimo novi napad Algamdi pa Džuneide Silva Opet Džuneidi Algamdi Čogue Sung EOMG Sung EOMG Sung Ovo neće biti poništeno G Sung 76. minuta Vodimo 1-0 Ali treba biti na oprezu Kao što sam rekao Računa se gol u gostima 1-1 Ako Ulsan zabije Bi značilo da Ulsan nosi naslov prvaka kupa kući Odlično je ovdje Ji Sung uletio u prazan prostor iza obrane i pospremio u drugi kut. 82. minuta slobodan udarac Park Ji Min ovo brani. E, ovu e, priliku je riješio u našu korisno imat će Ulsan novi korner. Cho Ji Jong Park Ji Min je to riješio ponovo. Uspješno istračavanje na loptu i uh, ukrotio je tu loptu ovaj Ji Min umjesto Al asfa da može ući Hyun Ju, ali mislim da ovdje imamo samo tri izmjene u kupu, tako da je to zadnja izmjena. Ulazimo u sudačku nadoknad od 4 minute, jedna je prošla, druga je prošla i imamo napad, minutu i pol do kraja. Miao, Miao će neće vratiti do Q kako mi je na prvu izgledalo, no Al Gamdi će to riješiti za sada. E, još jedna lopta naprijed pa ubacivanje, pa je ovdje golman Ulsa na to obranio, pa ponovo čo i ovo ide u korner kao što možemo vidjeti. Možemo time wasting pojačati da se troši vrijeme, e, otprilike 45 sekundi je do kraja, Hyun Joo ima korner ali troši se vrijeme tako da je već i 35 sekundi do kraja, ubačaj neprecizan samo da pokupimo tu loptu u naš posjed, EMG Sung je fauliran, tako da će proći još nešto vremena, pogotovo sa time wasting opcijom, 5 sekundi je do kraja, ali tu će Jun Tai isto malo uzeti vremena, službeno je prošla sudačka nadoknada i prošla je i zapravo novi trofej smo uzeli, opet suci ovaj, u kutu za kaznu, ali ovaj, to bi opet Pajk, bajk, bajk trebao dignuti trofej, nije baš da ih ovako po ovim modelima prepoznajem, ali on je naš kapetan tako da bi on to trebao biti, iako je izašao tijekom utakmice pa možda onaj koji je naslijedio kapetansku traku ovo podigne ali nije toliko niti bitno. Naš deseti trofej je bitan, osvojili smo ga i time zapravo zaključili ovu sezonu, iako imamo još jednu utakmicu koju ćemo odigrati, ali utakmicu koja o ničemu zapravo ne odlučuje. E, što se tiče mog profila, e, sada je teško vidjeti na pravi način popis trofeja osim ovdje što i nije baš nešto pretjerano dobro napisano, to jest objašnjeno. Menadžer, aha ovo su individualne nagrade, to me baš i ne zanima. 25. imamo kup i ligu, pa zapravo piše ovdje FA Bank, FA Cup, aha, dva reda, FA Cup i K-League Classic, to su ovaj, e, ta dva trofeja, opet imamo onda to i sljedeće sezone, pa onda imamo trof, e, tri trofeja sa Ligom Prvaka, Kupom i ovaj Ligom, pa opet tri trofeja, znači 3, 6, 8, 10, i još ono što tražimo je sljedeće sezone, nova Liga prvaka kao 11. trofej, a onda ćemo vidjeti što ćemo napraviti na svjetskom klubskom prvenstvu. Ne očekujem puno, ne očekujem svakako trofej, ali vidjet ćemo možemo li proći grupu jer mislim da u tim grupama na tom novom svjetskom prvenstvu samo jedan iz grupe prolazi, a tri su kluba u grupi, neki europljanin će nas dopasti i sad puno toga ovisi o ždrijebu tko će točno doći i, će, i, hoćemo li imati kolike šanse protiv njih, ali ajde da se mi zaustavimo ovdje na ovoj utakmici nakon utakmice protiv Usana, da napravimo kat i da se vratimo pred zadnju utakmicu sezone godine kako želite protiv Hongkonškog Hongkonškog kluba Kitchi Sports Club, ili tako nekako pisalo, nemam pojma, ali nisam čak točno siguran niti da se će Shita Kitchi, Sung je MVP korejskog kupa, to je lijepo za vidjeti, Pa je bio prije dvije godine, Cho je bio kad ja još uvijek nisam bio ovaj ovdje u klubu, ja sam najbolji menadžer, tako da to nije ništa ovaj novo, ništa neočekivano, ali ide kat, pa onda utakmica Lige prvaka. I kao što sam obećao, pred nama je utakmica protiv Kitčija kojeg ćemo nastaviti tako zvati, Klub je naravno iz Hong Konga i klub je to kojeg bi trebali pobijediti bez većih problema. Ovo je prvi tim, ovo je prvi levi back, taj Justin Janiček. A za ovu utakmicu ću napraviti nešto drugačije, a to, će da, a to je da ću od prve minute dati priliku Jung Sang Binu, zatim Lee Hyun Ju i zatim tu još će još biti Kim Won Ho, to su tri igrača koji idu u vojsku, kojih neće biti sljedeće sezone i dat ću im da se u ovoj utakmici oproste za neko vrijeme od Džambuka. Tako da oni će igrati u prvom timu, to jest u prvih 11. Klupa je postavljena, klupa je isto spremna, a svi bitni jesu na klupi, tako da ovaj nema potrebe nešto mijenjati. Šest stranaca smije biti, ali šest stranaca samo imamo u ekipi jer računa se i onih prvih 11. klupa tako da svi, svi šest stranaca, petih i u prvih 11, šesti je na klupi i idemo vidjeti što možemo napraviti protiv Kičija. kao što sam rekao ne bi to trebalo biti veći problem. Kad sam igrao drugu utakmicu u, u četvrtom kolu protiv Brothers Uniona, to je ovaj klub, klub najslabiji u grupi iz Bangladeša, mislim da je u prvih 15 minuta bilo 3-4-0 i ono samo highlight za highlightom i to je bila najduža utakmica, iako igram na key highlights, trajala je beskonačno jer smo toliko prilika dobri stvarali da je svako malo bio highlight. Na kraju smo ih dobili 13-0, taj screenshot sam isto ostavio na Discordu, pa ako netko želi imati uvid u ovu karijeru prije nego što izađe video, ovaj na Discordu tu i tamo ostavim neki screenshot koji ide nešto unaprijed. Ovaj, možete dobiti neke rezultate 2-3 dana prije nego što izađu u videima, tako da ako to netko želi, link za Discord je u opisu videa. Također, dok smo još ovdje, mogu vas zamoliti da lajkate video, da ga komentirate, da, da se pretplatite na kanal i uključite zvonce za obavijesti. Više ne znam šta pričam, ali, ovaj, da, mogu vas to zamoliti dok ova utakmica teče i dok je ova utakmica u već 13. minuti a mi imamo samo 3 udarca prema njihovom golu, dva u okvir i nula pogodaka što me čudi. E, al gdje je sada ponovo pucao glavom i išlo je to ponovo preko gola e, što je da, očekivao sam u 17. i 18. minuti da ćemo već imati barem jedan ako ne i dva pogodka. E, Sungbin i on puca i on puca preko gola i ovo je sad stvarno čudno. Iako ti highlighti se redaju, znači ima prilika, ali nikako da lopta uđe u gol, da vidimo hoće li e, klub iz Hong Konga nešto napraviti, teško. E, o, ponovo smo uzeli loptu, pa evo Doan na desnoj strani ima loptu e, Hyun Ju, na opet na Doana, pa Paik, Seung Ho i ovo je bila obrana, tako da ćemo imati novi korner kojeg će izvesti Hyun Ju. Hyun -ju na prvu vratnicu a, to su riješili iz obrane plavih, iz obrane gostiju, a tamo smo vidjeli da je talanski klub, kojeg, kojim sad više ne znam ime, ali poveli su protiv Brothers Uniona i oni bi trebali biti na 12 bodova nakon ovaj, završetka šestog gola. Sa 12 bodova vjerojatno će biti među tri najbolja drugo plasirana, tako da bi Tajlanđani mogli ući ovaj... Uh, u osminu finala, Pajk ponovo puca, Pajk ponovo preko gola, stvarno ne znam što se događa, već je 33. minuta, imamo 11 udaraca, 4 u okvir, 2 100% šanse, a ovi će iz drugog udarca prema našem golu zabiti gol, šta reći na ovo? U prostor lopta savršeno, Golman pozicioniranje baš i nije mu neko, iako je imao dobre utakmice u prošlom razdoblju, ovo baš i nije dobro riješio i to je gol za Hong koji e, kojima niti čak i da pobjede to ne bi im pomoglo i dalje bi bili treći u grupi i dalje bi ovaj ispali iz, daljnjeg, iz, daljnje faze Lige prvaka. Doan na drugu vratnicu i ovo će biti 11 terac, Mijao je bio povlačen i on je izborio 11 terac kojeg će pucati, kojeg će pucati, može ga pucati John, e, Jung Sang Bin, motiviran je, solidne ocjene za penale ima svakako među najboljima ovaj u klubu, barem među ovima koji su na terenu, pa Jung Sang Bin da vidimo može li vratiti, može, 1-1 je samo nekoliko minuta nakon što smo primili pogodak, samo 3 minute nakon što smo primili pogodak, možemo taj penal vidjeti još jednom, ovaj, čak i da je Goman pogodio stranu, pitanje je bili mogao obraniti ovaj udarac i ekspresno se vraćamo na 1-1 imamo novi napad, ovo je izbačeno, ponovo je išao u centar šut na Nikija Mija, na drugu vratnicu, sada Doan pogađa vratnicu i e, to je ovaj, ostalo 1-1. Ponovo novi centar šut, ponovo to nije bilo precizno i da vidimo što će i kako će to ići dalje. Mijao na Doana, e, ništa, ali... Mi smo ti koji većinom imamo loptu što je dobro. E sad Uvijek postoji mogućnost kontre, e, Sangbin pored gola, to je naš 15. udarac bio, Ostalis, ostali smo na tom jedinom pogotku iz 11 terca. Samo iz 11 terca možemo zabiti gola, ali vidimo Doan, opet vuče loptu naprijed, Ricu, Doan, pa vraća do, e, za von Hoa. Doan ubacuje na mijao. šta je ovo bilo? Jel on to možda pucao i pogodio Gredu i onda se od Grede odbila na drugu vratnicu, jest na drugu stranu doana nemam pojma. Ali to je bio jako čudan udarac, ako je uopće bio udarac i sa 1, -1 smo došli na poluvreme. Moram prestati govoriti gluposti ovaj, u uvodu, jer sam rekao kada sam još pregledavao ovaj, što smo napravili do sada da protiv eh, ovog kluba u, u šestom kolu očekujem 5-6 golova i laganu pobjedu a mi na poluvremenu imamo samo 1-1, e, tako da, tako da, to je, nije problem, ali, ovaj, po statistici bi rekli da je to trebalo biti tako kao što sam rekao, a Hyun Ju je u 50. minuti ipak zabio i ipak nas doveo u vodstvo napokon. Uh, e, Ho je probio desnu stranu, je li to bio Won Ho? Da, on je probio i ubacio za uh, Hyu, uh, hyunjoo Tako da sada što se tiče ovih igrača koji idu u vojsku, Hyunjoo i Sang Bin su zabili, Won ho je asistirao, sve kako treba biti na oproštaju, to jest, nije baš oproštaj, više ono doviđenja. Uh, pa se vidimo kada vojska završi, a to bi ako bude sve onako kako je sa ovim prethodnim igračem koji je otišao u vojsku, ako sve bude isto, to bi trebalo biti godinu i pol Ok, to će biti nakon što ja već odem iz kluba, ali i ovaj Myung Jin je igrač koji je trenutno u vojsci i on će zapravo doći nazad prvog sedmog što će već biti osim ako uđemo u finale svjetskog klubskog prvenstva i to će biti nakon što ovaj, ja odem iz kluba. 59. Minuka, minuta Janiček na drugu vratnicu ponovo neprecizno Doan Doan je izgubio loptu, ali tu, su, tu je Silva da to ponovo vrati u naš posjed. Von Ho, Von Ho za Doana, Doan ubacit će na Sangbina i on će zabiti ako je ova lopta prošla kroz noge ili negdje blizu Hyun Mislim da je njemu prvenstveno bila namjenjena, ajde da vidimo sada to ponovo. Doan, pa moguće čak i kroz noge i Sangbin je sam na vrhu peterca da zabije za 3-1. 64. je minuta. Vodimo i da vidimo imamo li novu priliku. Imamo Hyun Ju, Niki Miao, Niki Miao 4-1 i sad to već ide prema onome što sam ja govorio. 5-6 golova, obzirom da je 64. minuta, ima vremena za zabiti taj 5. i 6. gol. Nisam se nadao primljenom pogotku, ali to je futbol menadžer. Uvijek se možete ovaj nadati da ćete jedan gol primiti pa barem iz ničega. Tako da to nije veliko iznajedženje, Miao. A Janiček. Janiček ponovo Niki jao, Niki Mijao, Paik Seung Ho puca. Evo ga peti pogodak. Ovo već puno bolje izgleda, Mijao je vratio na bajeka kako bi se trebalo čitati. Iako možda se čak niti tako ne čita, to je bila nekakva transkripcija kako bi se na engleskom čitala korejska imena. E sad možda ja isto nešto griješim pri čitanju pa nije niti tako, ali bolje da se ja držim čitanja Pajk Seung Ho, a, koji je sada nije na lopti, mislio sam da će biti na lopti, ali nije na lopti. No vratili smo loptu u naš posjed pa krećemo iz obrane u novi napad. Janiček lopta naprijed neprecizno, no mi će iz drugog pokušaja doći do nje ubaciti neprecizno. Opet Pajk, Pajk, Pajk i Janiček opet ubačaj, Doan brani Chang Kao Ho, to je ime vratara Kitchija i e, lopta duga naprijed, Silva to opet rješava i opet ćemo krenuti u novi napad. Da, ovaj, lopta u prostor, Sang bin, evo šestog pogotka. Evo šestog pogotka, kao što smo rekli, kao što sam rekao, 5-6 pogodaka ne bi trebao biti problem i sad ovo je bila odlična lopta koja je prepolovila obranu. Taman da Sang Bin jedini može stići do te lopte i zabiti svoj he trik na rastanku od Jambuka. A možemo napraviti i te neke izmjene. E, Dong Jun može ući umjesto Ritsu Doana. Zatim Chul Su umjesto Nikijam Ja. E, umjesto Jun Taya Al aswad može. Umjesto Al Gamdija Azar. I jedna izmjena će ostati za kasnije. Tu jednu izmjenu mogu potrošiti na to da izađe Sang Bin kao strelac he trika ovaj, da dobije ovacije na stadionu e, 82. minuta. Neću odmah s time, e, možda se netko ozlijedi pa ovaj, bude mi trebala ta izmjena. Ako sve bude teklo ovaj, po planu, tamo negdje u 85. Toj, ću to napraviti. E, Silva će, hoće neće dobiti žuti, neće na kraju. 89. minuta, znači umjesto Sangbina neka uđe, a neka uđe Cho iako sam mogao i onog drugog napadača uvesti, ali ući će Cho, izašao je Sang Bin, a izašli su sada i svi s terena jer je kraj utakmice 6-1 pobjeda, a mi smo u osmini finala izvukli Cheng United, klub protiv kojeg smo igrali u grupi, oni taj Lanđani koji jesu bolji od preostala dva kluba, ali mi smo ih i takve razbili u dvije utakmice, bilo je 5-1 i 9-0 u te dvije utakmice u grupi, Inače imamo statistiku u grupi 41 zabijen pogodak 4 primljena 37 plus 37 gol razlika i mi smo jedini klub u grupi sa pozitivnom gol razlikom što puno govori o našoj dominaciji. E, što se tiče ostalih parova, barem na istoku. Shanghai Port su One Blue Wings i Gamba Osaka i Central Coast Marinersy te Daegu i Jeju United. Znači četiri korejska kluba u smini finala s time da dva igraju jedni protiv drugih. A što se zapada tiče Al-Ain protiv Al Duhaila, Al Nasr protiv Tišrina iz Sirije. Al-Hilal, Al-Jaziram i Al-Arabi Al-Raid uh, tako da tamo dominiraju uglavnom saudijski. Emiratski klubovi, dva katarska i jedan sirijski. No što se mene tiče, jedino što je nama bitno je da ovaj potvrdimo na kraju naslov prvaka juž, tojest Južne koreje To smo već potvrdili naslov prvaka ovaj Azije tako što ćemo osvojiti još jednu ligu prvaka i ako osvojimo tu ligu prvaka, ako to bude treća u nizu to će biti prvi put u povijesti da je netko tri puta zaredom uzeo azijsku ligu prvaka. Tako da je to cilj da uzmemo to mi nakon 27 i 28. da to bude i 29. A mi smo naravno ovime došli do kraja ovog videa. Ono što želim napomenuti je da Ovaj video bi trebao izaći u četvrtak, po svemu sudeći u petak neće biti videa, te bi sljedeći video trebao biti tek u ponedjeljak. A u ponedjeljak to bi trebalo biti, ako dođem do finala Lige prvaka, onda će biti final Lige prvaka, ako ne onda će biti svjetsko klubsko prvenstvo, jer mislim da stvarno nema potrebe da sada snimam ili neku drugu fazu Lige prvaka, na primjer četvrt finale sam radio prošle sezone, mislim da to nema potrebe, nema potrebe niti snimati južnokorijsko prvenstvo, jer nam to uopće ove sezone više, to sljedeće sezone više neće biti u fokusu. Tako da, ako dođem do finala Lige prvaka, onda u ponedjeljak očekujte finala Lige prvaka. Ako ne dođem, onda u ponedjeljak će biti e, to svjetsko klubsko prvenstvo. A odmah e, u utorak, nakon toga, to jest odmah sljedeći video nakon svjetskog klubskog prvenstva, će biti specijal sa Egiptom na Afričkom kupu nacije. Tako da očekuje nas zanimljivo razdoblje, borba za trofeje. Ja očekujem da ću ući u Lige prvaka, tako da bi trebalo biti prvo borba za trofej, novi trofej Lige prvaka, pa borba za trofej koji je zapravo ma, malo izgledan da ćemo osvojiti trofej svjetskog klubskog prvaka i onda treći video zaredom borba za trofej Afričkog kupa nacija sa Egiptom. To je ono što vas očekuje u sljedeća dva ili tri videa. A što se ovog videa tiče, stvarno smo došli do kraja, još jednom lajkajte video, komentirajte video, pripatite se na kanal i uključite zvonce za obavijesti, a mi se ponovo vidimo, kao što sam rekao, u ponedjeljak. Do tada uživajte i lijep pozdrav!